Poštovani gledatelji, 20 sati i 15 minuta, dobrodošli u još jedno aktualno Capital Networka. Iako su prosvjedi iza nas, neki će reći više uspješni, neki će reći malo manje uspješni, u studio smo večeras doveli organizatora Facebook prosvjeda, gospodina Ivana Pernara. Evo, gospodine Pernar, dobra večer i dobro nam došli. Poštovanje. Da objasnimo našim gledateljima, inače je praksa u redakcijama da redakcije same zovu goste u studio. Vi ste jedan od rijetkih koji je sam ponudio intervju Capital Networku. Pa evo, možemo znati što je razlog. Pa razlog je u tome što smisao prosvjeda nije bio samo rušenje HDZ-ove vlasti, nego promjena monetarno-ekonomskog modela kojeg zastupa sva politička elita. Znači i HDZ i SDP i svi njihovi ovi priljepci, saveznici i tako dalje. Sateliti, ajmo reći. Sateliti, da. Dobro, što to znači da organiziraš novi prosvjed? Novi prosvjed u nedjelju će biti ispred HNB-a. Prosvjedovat će se protiv banaka, zato jer su u hrvatskom monetarnom modelu krediti ne samo neotplativi, nego će se uništiti cijelu ekonomiju i znači ljude općenito. Dobro, je li taj prosvjed protiv banaka ili protiv guvernera ili protiv banaka i guvernera? Prosvjed je i protiv banaka i guvernera, zato Dobro. Jer guverner zastupa taj propali monetarni model, jer u tom modelu Hrvatska narodna banka uopće ne posuđuje zapravo novac, nego funkcionira kao mjenjačnica za strane korporacije. To znači da se sve domaće banke, koje su zapravo opet u stranom vlasništvu, se moraju kod matičnih banaka vani zadužiti u eurima da bi te eure promijenili u kune kod HNB-a. Zato postoji valutna klauzula, jer je sav novac koji se pušta u opticaj ima pokriće u vanjskom dugu. I u tome modelu vam, budući da morate uvijek vratiti više eura nego ste posudili izvana, morate i više kuna povući iz opticaja nego ste kroz taj model pustili u opticaj. Dolazi do pojave da vanjski dug raste eksponencionalno, znači ubrzano, a novčana masa jako usporena i sve je veća razlika između ukupne mase duga i ukupne novčane mase, što će reći da će blokada i ovrha biti sve više. Što se tiče, inače loši krediti su prirodna pojava ovakvog modela, njih je bilo prije, ako se ne varam, prošle godine ih je bilo 27 milijardi, godine prije toga 16, prije toga 12. Znači oni će jednostavno nastaviti rasti. Trenutno je blokirano 162 tisuće građana, 80 tisuća poduzeća. Dio razloga u tome što rastu loši krediti leži u ekonomskoj krizi. Puno ljudi je ostalo bez posla, ne može otplaćivati kredite. Ekonomska kriza je prirodna posljedica ovakvog monetarnog modela, jer vi imate restriktivnu monetarnu politiku. Kod restriktivne monetarne politike nema dovoljno novca u opticaju. Jednostavno, novca nema. I umjesto da HNB pusti novac, on to ne želi. Zato jer HNB nema u Hrvatskoj ulogu centralne banke, nego ulogu banke koja pušta novac u optice, zapravo imaju banke u inozemstvu, što je apsurd i sramota. I prirodna posljedica toga vam je enorman rast nelikvidnosti. Nelikvidnost raste za milijardu kuna mjesečno, trenutno je 38 milijardi kuna dospjelih, a neplaćenih potraživanja. I mi imamo, inače samo da vam kažem, u ovom modelu gdje je HNB mjenjačnica, vi imate stabilan tečaj, znači tečaj kuna je stabilan, međutim ima jako puno takozvanih negativnih uz posljedica. To su porast nezaposlenosti, znači na Argentini koja je 1991. počela primjenjivati ovaj model, nezaposlenost je bila 6%, 2001. kad su ga odbacili bila je 15%. Imate, ponavljam, enorman rast duga, iako se ubrzano zadužujete imate restriktivnu monetarnu politiku, znači imate i rast nelikvidnosti i jednostavno imate pad investicija, zato jer vam takozvana kreditni plasmani, kamate na njih, na kredit, vam ovise o novčanoj ponudi. Ako je novčana ponuda mala, kamatne stope su velike. Naravno. Ako je novčana ponuda veća, onda su i kamate manje. Kamate se snižavaju, da. Naravno. Dakle, vama će biti prosvjed u stvari protiv restriktivne monetarne politike, Točno. A za ekspanzivniju monetarnu. Za ekspanziju, ona mora biti. A je li možda problem ekspanzivne monetarne politike bi bila inflacija eventualno? Vi imate malo veću inflaciju nego u modelu restriktivne. Ali bit je u tome da u modelu restriktivne inflacije veće nema iz jednostavnog razloga. Nema novca. Znači, ljudi nisu likvidni. I vi kod ekspanzivne imate malo veću inflaciju, ali je to posljedica toga što ljudi imaju više novca. I paralelno sa tim imate porast investicija, imate veću konkurentnost hrvatskih proizvoda u odnosu na inozemne, što automatski povlači sa sobom porast proizvodnje i zaposlenosti, odnosno i u konačnici rast bruto društvenog proizvoda, odnosno na kraju dolazi do rasta standarda. Jedina problematična stvar
u ovom modelu je o tome što bi se za provođenje ekspanzivne monetarne politike trebalo istovremeno ukinuti valutna klauzula. Da, a savršeno je jasno da guverner teret krize ne želi prebaciti na banke. Znači, on ne želi da banke snose dio tereta krize, jer one su ga zapravo, one su i stvorile krizu. Nisu mali ljudi stvorili krizu, nego na male građane. I budući... Dobro, nije ni vlada uvela porez na banke, ajde, nije samo na guverneru krivnja. Porez na banke nije rješenje za ništa, zato jer kod poreza na banke, banka jednostavno opet prebacuje to porezno opterećenje na građane, klijenta, kao i vlasnici kapitala. Znači, država digne stopu PDV-a, on će podići cijene. Jedino rješenje je ukidanje valutne klauzule i istodobno spuštanje maksimalne kamatne stope. Znači, najviša kamatna stopa mora biti smanjena na do 10%. Da. Iz vaših rečenica možemo zaključiti da ste u stvari stali na stranu Međunarodnog monetarnog fonda. Evo, vi recite ako sam možda krivo. Naime, MMF je zatražio od guvernera da malo poveća devizne rezerve i to sa dnevnim deviznim intervencijama. Dakle, puno bi se više kuna pustilo na tržište, euri bi se povukli, što bi dovelo do slabljenja kune. Jeste li vi onda na strani MMF-a? Jako je bitna stvar da MMF ne traži povećanje deviznih rezervi zato da bi nama bilo dobro, nego on želi osigurati vjerovnike. Zato jer je svjestan toga da je u ovom modelu kako je vodio Šuker, Dalić, Rohatinski i cijela ekipa oko njih, da je vanjski dug neotplativ. I MMF-u zapravo uopće nije stalo do nas. On ima za svaku zemlju dva scenarija. Odnosno, jedan scenarij koji ima dva elementa. Prvi element je da se zemlju natovari dugom, a drugi element je da se razvlasti tu zemlju od svog profitnog kapitala. To znači da stranci preuzmu sav kapital. Znači, kada stranac dolazi u Hrvatsku, vozi se na autocesti koji je u stranoj koncesiji, u benzinskoj postaji natoči gorivo koji je u stranom vlasništvu, razgovara mobitelom koji je u vlasništvu stranog operatera, ulazi u banku koja je opet u stranom vlasništvu. Znači, jednostavno, tu nema kraja. Znači, da smo mi zapravo postali u našoj vlastitoj zemlji stranci. To je apsurd, to je nedopustivo i istovremeno, što je ključna stvar, natovarili su zemlju dugom i prouzročili takozvanu kreditnu krizu, odnosno to da ljudi nisu u stanju otplaćivati dugove. Inače, ovaj scenarij nije samo identičan za Hrvatsku. On se trenutno događa u svim zemljama koje su prihvatile restriktivnu monetarnu politiku s visokim, znači, poreznim i kamatnim stopama. Ista stvar se događa u cijeloj Europskoj uniji. Tamo više nema gospodarskog rasta i gospodarski rast koji u Hrvatskoj je bio prije par godina je bio posljedica čisto takozvane kreditne ekspanzije. Ali ono zaduživanja, to znamo. Ali samo onog početnog ubrzanog zaduživanja. Međutim, onog trena kada vi uletite u krug zaduživanja, vi se morate sve više zaduživati, ali kreditne ekspanzije više nema. Ona je gotova, dugovi samo rastu. Dakle, sada bijes prosvjednika, da se tako izrazim, ide, jeli, sa Markova trga na trg burze. Na trg burze. Ali pazite ovo, jedno vrijeme prosvjeda, u jednom od tih prosvjeda, organizatori su se, odnosno sudionici prosvjeda, okupili oko zgrade HNB-a, izvikivali parole "ne damo HNB". Zato jer HNB bi trebao služiti interesima građana. I ljudi žele da HNB, znači da Narodna banka, služi interesima naroda. Aha, dakle, vi nemate ništa protiv HNB-a, nego protiv guvernera. Problem je, pazite, nije problem u instituciji, nije problem ni u vladi, nego je problem u politici kakvu vlada provodi. Jasno je da u ovom modelu gospodarskog rasta nema, odnosno da kriza koja se trenutno događa u Hrvatskoj nije prolazne naravi, nego trajne, jer imate enormno opterećenje novca dugom, imate malo novca u opticaju, imate visoke poreze. Jednostavno, u tom modelu gospodarskog rasta nema. To znači da nema više niti kapitalne dobiti, niti dividende. Broj poduzeća koji isplaćuju dividendu možemo nabrojati na prste jedne ruke. Dobro. I golemi broj poduzeća, da tako kažem, su blokirana. Njih 80.000, ponavljam. Nelikvidnost je rekordna, 38 milijardi. Dio poduzeća posluje oko nule, da. Ali i za to, ono što je ključna stvar, danas se poduzeća više ne zadužuju zato da bi ulagali u rast, razvoj, proizvod, nego se zadužuju, ulaze u dugo samo zato da bi mogla održavati tekuće poslovanje. Takav model je katastrofa. Ali isplata dividende i nije toliko, odnosno neisplata dividende, nije toliko loša stvar u ekonomiji. Dakle, to ide u zadržanu dobit, pa će se taj novac upotrijebiti za daljnji razvoj. Mislim, dobro je dioničarima ako dobiju zaradu od dionice, ali nekad je važno i zadržati tu dobit u poduzeću. Pa, o tome se radi, što poduzeće automatski dio novca koji je ostvaren na dobit
znači preusmjerava u razvoj, a dio u dividendu. Jednostavno oni znaju koliki je potencijal za rast. Nema potrebe za takozvanim prevelikim ulaganjem ako oni procijene da ne postoji na tržištu potreba za novim proizvodima ili uslugama. Tako da tu je ključni problem ovdje vam je da vam visoki porezi i visoke kamate jedu svu dobit. Da. U tome problem. Znači problem je u tome što nema dobiti, a to kako će se dividendom raspolagati, to je periferno pitanje. Evo da se malo vratimo još na prosvjed u subotu, dakle to će biti u nedjelju. U nedjelju, ispričavam se. U 12. U 12, eto sad smo i to saznali. To će biti dakle protiv guvernera, a isto tako rekli ste i protiv banaka. A što ćete tražiti na tom prosvjedu protiv banaka? Tražimo dvije osnovne stvari. Prva je ukidanje valutne klauzule, jer mi vidimo da su banke namjerno plasirale kredite u švicarcima. Razgovarao sam s nekim bankarima, rekli su mi da prilikom te kreditne ekspanzije su ih non stop ovi vlasnici tjerali na to da daju kredite u švicarcima, zato jer su bili svjesni toga što će se dogoditi. Znali su da je euro nestabilan. Znali su da će euro biti nestabilan, zato jer imate kreditnu krizu u cijeloj Europskoj uniji. Vi imate situaciju u Irskoj, čiji je dug 2,1 trilijun dolara. Znači 1224% BDP-a. To znači kada bi oni sav novac koji imaju u opticaju, trenutno u Irskoj, do zadnjeg centa, zadnjeg eura, kad bi ga dali za otplatu duga, mogli bi otplatiti najviše 5% duga. To znači da su dugovi neotplativi, a ključna stvar, Europska centralna banka ne dozvoljava takozvanu nekreditnu emisiju. To znači da dozvoljava ulazak novca u opticaj jedino kao dug. I u tom modelu je dug neotplativ, jer vi uvijek radi efekta kamate morate više posuditi neko ste vratili. I kada čujete za one parole tipa paket pomoći Grčkoj, to nije nikakav paket pomoći. To je jednostavno novi dug koji će ih još više optereti, zapravo koji će ih gurnuti još dublje. I istodobno se MMF provodi onu politiku da razvlasti zemlju od svog kapitala. To znači da MMF sada traži prodaju aerodroma u Ateni, traži prodaju njihovog elektroenergetskog distributera, multinacionalnim korporacijama. To znači da će ljudi biti doslovce, znači zemlja će biti razvlaštena od imovine. Istodobno, naravno, tu nema gospodarskog rasta, država nema novaca i zato država mora mrcvariti ljude višim porezima. I što država i banke vode veći pritisak, to mali ljudi propadaju. Znači, izlazak za Grčku iz recesije nema dok ne prekine svoje odnose sa MMF-om. Isto kao što je bilo i u Argentini i Ekvadoru. U Ekvadoru je jedini način da se zemlja istrgne iz ralja tih lopova i pervertita, kao ovoga što je pokušao silovati ovu jadnu sobaricu tamo u Americi, je da se jednostavno deportira dužnosnik MMF-a i Svjetske banke i zemlje. I Ekvador je to napravio. Jednostavno otpisao taj vanjski dug jer je, ponavljam, vanjski dug je nelegalan. Mi se ne zadužujemo zato da bismo novac trošili, nego se zadužujemo samo radi otplate starih dugova. Ali guverner Rohatinski ima čvrst stav u pogledu suradnje sa MMF-om. Dva puta je odbio ideju o stand-by aranžmanu. Dakle, ipak vodi neku samostalniju politiku. On je rekao, on nekad kaže da neće MMF, a drugi put kaže trebali smo zvati MMF. To su vam sve priče rekla kazala. Ono što je ključno jest kakav monetarni model zagovara. A to je monetarni model gdje je HNB mjenjačnica. Ponavljam, u takvom modelu imate eksponencijalni rast vanjskog duga, visoku nezaposlenost, dužničko ropstvo i rasprodaj svog profitnog kapitala u bilo kojoj zemlji koja ga implementira. I sve dok se taj model ne promijeni, mi ćemo imati takozvanu recesiju. Ponavljam, recesija nije kod nas posljedica nekih vanjskih elemenata, nego unutrašnjeg stanja u monetarnom sustavu. Čuli, zemlje koje imaju drukčije posložen monetarni sustav su usprkos svjetskoj krizi imale gospodarski rast bez obzira na to. A kako bi se ono komentirali činjenicu da je guverner ipak nedavno oslobodio 6,3 milijarde kuna i da je odbio to na početku krize da ne bi došlo do inflacije? Opet vam objašnjavam. Inflacija nije problem ako je posljedica toga što ima više novca u opticaju. To znači da i vi imate više novaca, svi imamo više novaca. Ali zato cijene rastu. Ali cijene rastu zato jer mi imamo više novaca. To je ključna stvar. U ovom modelu, kakav oni zagovaraju, nemate inflaciju, nego stagflaciju. A što je stagflacija? Plaće miruju, a cijene rastu. Plaće ne da miruju, nego nezaposlenost raste i plaće padaju. A cijene proizvoda i usluga rastu. Dobro. Zašto? Ne zato jer je više novca u opticaju, nego zbog dužničkog opterećenja novca. Ako vi
kao recimo u Irskoj, imate na 1 euro u opticaj 19 eura vanjskog duga, a jasno je da se vanjski dug uvijek preljeva na unutarnji. Vlasnici kapitala, jer vi da biste ušli u bilo koji posao morate podići kredit, morate vraćati te kredit i vi ste jednostavno pritisnuti radi kamata. Istodobno imate i visoke poreze, dizat cijene, ali ne zato, znači zato jer vi vidite da ljudi imaju više novaca, nego zato jer vas stišću visoke kamate i poreze. I problem vam je veći stagflacija nego inflacija. Znači, i još jedna stvar, sa stagflacijom se povezuje raspad ekonomije. Dobro. Imate rast nelikvidnosti. Ako od ove takozvane ciljane, ekspanzivne monetarne politike, imate znači smanjenje nelikvidnosti, I porast zaposlenosti i naravno proizvodnje i tako dalje. Da, to su veliki dugi problemi koje vučemo već 20 i više godina, strukturni i tako dalje. Pa zar mislite da ćemo to riješiti sa jednim prosvjedom? Odnosno, moje pitanje je zašto bi ovaj prosvjed uspio ako do sadašnje nisu baš toliko uspjeli? Naši problemi, ovo što ste vi rekli, nisu dugi 20 godina nego 16 godina, odnosno 17. Od stabilizacijskog problema. Zato je 94. HNB postao mjenjačnica. A zašto? Zato jer tijekom rata smo mi imali manjak deviza. Zašto smo imali manjak deviza? Zato jer je bio je nesrazmjer između uvoza i izvoza. Ali, ključna stvar, tada nije bilo prihoda od turizma koji bi pokrili taj manjak. I automatski je dolazilo do hiperinflacije. Danas mi nemamo manjak deviza jer mi manjak u uvozno-izvoznoj bilanci nadoknađujemo prihodima od turizma i deviznim doznakama iz inozemstva. Devizne doznake, to su vam mirovine naših državljana koji su ih vani ostvarili ili pak recimo plaće pomoraca i tako dalje. Ono što je problem jest da onog trenutka kada je država uspostavila takozvanu deviznu ravnotežu, trebalo je doći do odbacivanja ovog modela. I naravno da u tom slučaju ne bi došlo do hiperinflacije. Jer do hiperinflacije vam dolazi samo u par slučaja. To vam je ratno stanje, stanje neposredno nakon rata, onda imate recimo neku vladavinu vojne hunte, sekundu, samo još malo, ili imate socijalističku ekonomiju, ili prijelazak iz socijalističke u kapitalističku ekonomiju. U normalnim uvjetima toga nema. U Hrvatskoj da se ovog trenutka prekine koncept HNB-a kao mjenjačnice, ne bi došlo do nikakve hiperinflacije, došlo bi samo do devalvacije, odnosno do korekcije tečaja, jer, ponavljam, imamo deviznu ravnotežu i imamo velike devizne rezerve. Imamo 12 milijardi eura deviznih rezervi i mi možemo bez problema održavati tečaj stabilno. I tako da oni koji šire strah od hiperinflacije, to rade iz neznanja. Dobro, ali opet ponavljam pitanje, zar će to sve riješiti jedan prosvjed, zar će jedan prosvjed natjerati i vladu i guvernera da promijenimo? Jedan prosvjed neće riješiti, neće sad sutra HNB promijeniti monetarnu politiku, mi smo toga savršeno svjesni, ali je bitno da se ljudi osvijeste, da shvate da oni koji zagovaraju postojeći model su ili ludi, ili se prave ludi, dobro, ili ne znaju, ili ne žele znati. Dobro. Znači, mi imamo, kako bi to rekao, mi nemamo problem radi nas, nego jednostavno je sustav je naopak. To je kao da, kao što ste imali recimo, oni uvijek kažu krivi su ljudi. Dobro. Krivi su ljudi, kao ljudi, ne znam, imamo velike plaće. A vi znate da mi nemamo velike plaće. Pogledajte recimo istočnu i zapadnu Njemačku. Zašto je istočna Njemačka bio raspada, zapadna Njemačka rasla? Drugi je bio ekonomski model. To sve znam. A oni su mogli reći krivi su ljudi, ljudi ne žele raditi. Isto kao Južna i Sjeverna Koreja. Znači to su isti ljudi, samo vidite da jedna zemlja ima eksponencionalan rast, a u drugoj ljudi skapavaju od gladi. I oni, sustav uvijek krivi ljude za ekonomske probleme. Međutim, sustav je onaj koji je prisilio ljude na to da varaju državu na porezu, jer znaju da ako neće varati na porezu, da će propasti. Ja sam imao sad nedavno situaciju, išao sam u policijsku postaju tamo u Petrinsku i dok sam čekao na red, naravno mora se čekati tamo sat vremena na red, otišao sam u neki fast food preko puta, ako se ne varam Babalu se zove. Dobro, sad bez reklama. Da, ja ulazim unutra i kaže meni čovjek, veli, ne mogu te poslužiti. Ja pitam zašto. Veli, porezna inspekcija nas je, veli, zatvora. Zašto? Jedan neizdani račun. Znači on za 20 kuna će zatvoriti nekom malom čovjeku lokal i zapravo će ga uništiti, a istovremeno strane korporacije izvlače milijarde kuna iz zemlje i država tu ništa ne radi. Porez na odbitku, to je porez koji plaćaju strani
odnosno ne rezidenti, prilikom izvlačenja dobiti iz zemlje je samo 15%. To je sramota, njega treba povećati. Dobro, evo da se opet malo vratimo na prosvjede. Velik broj sociologa, filozofa isto tako sjedili su ovdje u našem studiju, su komentirali te prosvjede. Većini je zaključak da ti prosvjede nisu uspjeli. Što vi mislite da su uspjeli prosvjedi? Prosvjedi su itekako uspjeli. Ono što je sigurno jest da je propaganda Hrvatske demonske zajednice i ostale ekipe koja sjedi na Markovom trgu gotova. Znači, cirkus je gotov. Oni znaju da gube vlast. A zašto nisu onda pričekali datum raspisivanja izbora, pa pokušali kroz sustav institucija, to je političkih stranaka, pridobiti naklonost birača ili građana? Ključna stvar nije u ovom... Pa zašto? Zato jer smisao prosvjeda nije bio samo ukazivanje da je problem HDZ. To je najbitnija stvar s kojoj ljudi mnogi ne znaju. Problem je i SDP, jer SDP zagovara isti ovaj model koji zagovaraju HDZ. Razlika između HDZ i SDP-a vam je kao razlika između Burger Kinga i McDonald'sa, Coca-Cola i Pepsi Cola. Dobro, dosta s reklamama malo. Da, ali je ključna stvar da tu nema ekonomskog rasta bez obzira ko je na vlast. Smisao prosvjeda je bio pokazati da su ljudi nezadovoljni postojećom politikom i da žele promjenu. A tko bi onda došao na vlast po vama? Vi, prosvjednici, tko bi došao na vlast? Doći će na vlast, ja vjerujem, oni koji će htjeti promjenu gospodarske politike. A tko bi to mogli biti, vidite li na političkoj sceni takve neke? Ja osobno želim promjenu, znači i monetarne i porezne politike, ukidanje valutne klauzule, smanjivanje najviše kamatne stope i oko mene se trenutno skupljaju ljudi koji su, da tako kažem, dokazani u svome znanju. Znači, jedan Boris Mikšić koji ima tvornicu biorazgradivih plastičnih masa, koji izvozi 95% proizvodnje, on je jedan od ljudi koji će sa nama izaći na izbore. Biće, kažem vam opet, dosta tu ljudi. Potpredsjednik stranke koje sam osnovao je doktor ekonomije. Znači, to su ljudi koji vide da postojeći model ne funkcionira. Samo što je jako bitna stvar, 99. su ljudi glasali za SDP, vjerujući njihovim obećanjima. Jer je SDP obećavao nova radna mjesta, bolji život za sve, pune novčanike, ne znam šta. Međutim, jasno jest da je nezaposlenost rasla svake godine. Konkretno, znači 99. krajem vam je nezaposlenost bila 321 tisuća, a sada je, 2000. je bila 357 tisuća. 2001. je bila 380 tisuća. 2002. 415 tisuća. Znači, u doba SDP-a, u njihovom mandatu, ne da nije došlo do pada nezaposlenosti, nego se nezaposlenost povećala za skoro 100 tisuća. Istodobno su vanjski dug udvostručili sa 9,9 na 19,9 milijardi eura. Umjesto revizije pretvorbi i privatizacije su vršili naknadnu rasprodaju onoga što se još nije prodalo, HT i INU. Nijedan problem nisu riješili. Okay. I oni su izgubili izbore radi potpune nesposobnosti, ali ponavljam, u ovom modelu, bez obzira ko dođe na vlast, bez obzira, rješenja nema dok se model ne promijeni. Da. Primijetio sam jednu razliku od vaših govora i načina na koji ste organizirali prosvjed ove zime ili ovoga proljeća i sada. Imali ste tada, i to su upozorili sociolozi, preopćenite parole, dolje vlada, dolje kapitalizam i tako dalje. Ovoga puta imate jako konkretne povode. Dakle, ekspanzivnija monetarna politika, ukidanje valutne porezne stope i niže porezne. I niže kamatne stope. Politička elita, takozvani crni i crveni, oni žele male ljude posvađati po perifernim pitanjima, tipa hoće li biti križevo u školama ili ne, hoće li se zvati trg žrtava fašizma ili ne znam, nekako drugi, ili hoće li se zvati kazališni trg ili trg maršala Tita. Međutim, sve su to periferne stvari i sve dok se ljudi ne okrenu od toga i ne počnu postavljati pitanje kakva je monetarna politika, kakve su porezne stope, kakve su kamatne stope i imali valutne klauzule, mi ćemo ekonomsko mrcvarenje naše zemlje će se nastaviti. Pardon, možete reći što ste pitali bili? Vidim da ste primali preopćenite, a sada prekonkretno. Parole su bile i tada dosta jasne. Bila je parola hoćemo niže, a ne nove poreze. Jer jedini način na koji politička elita, znači HDZ i SDP, zna voditi zemlju je da uvodi nove poreze i da radi nove dugove. Oni ne znaju na drugi način. Dobro. I to je bila jako izravna parola. Inače, moram reći da ja osobno nisam protiv kapitalizma. Ja jesam za kapitalizam, ali ovo što oni rade, ovo nije kapitalizam. Jer u normalnom kapitalizmu se dolazi do stvaranja kapitala, do stvaranja novih vrijednosti. U ovom modelu njihovog kapitalizma, koji je zapravo krimi socijalizam, dolazi do raspada ekonomije, porasta siromaštva, nezaposlenosti itd. Na prosvjedima se mogla vidjeti zastava sa prekriženim zvjezdicama Europske unije. Točno. Jesu li prosvjednici za ulazak Hrvatske unije, evo dobivamo datum, uskoro ili ste protiv? Ovako,
izrazito sam ja osobno i stranka koju sam osnovao, Savez za promjene, protiv ulaska u Europsku uniju iz više razloga. Dobro. Prvi je razlog to što Europska unija zagovara restriktivnu monetarnu politiku. Vi imate problem recimo u Španjolskoj. Kaže, tamo prosjednici kažu, nema likvidnosti, nema novca jednostavno. Zašto nema novca? Zato jer je monetarna politika restriktivna. On će reći, je, ali su cijene stabilne. Pa da, ali stabilne su, ne mogu rast kad ljudi ni nemaju novaca. Nema ni... Istodobno imate one negativne posljedice, objašnjavam si, znači visoku nezaposlenost, svaki drugi je nezaposlen. Ali problem, ponavljam, koji ima Španjolska je problem koji ima i Portugal. Problem koji ima Portugal ima i Irska, koji ima Irska ima i Grčka. Koji ima i Grčka ima i Mađarska, imaju i Baltičke zemlje. Znači, cijela ta šema se počela raspada. Ponavljam, znači restriktivna monetarna politika, istodobno visoke porezne stope koje tlače i uništavaju ekonomiju i uz to imate čisto dužničku inflaciju. Znači, nema nekreditne emisije. I ponavljam, u tom modelu, jedna po jedna zemlja pada u dužničko ropstvo i neotplative dugove. Da. I, paralelno sa tim, što je apsurd, nama Europska unija želi uvesti takozvane kvote. Kad vi se pitate kakve kvote? Kvote na izlov ribe. Znači, nama kažu koliko mi smijemo loviti, a istodobno dozvole stranim ribarima da kočare u našem moru. To je ludilo. I to je, inače, ja vjerujem osobno u koncept slobodnog tržišta, tržišne ekonomije. Europska unija ne zagovara slobodno tržište. To vam je kao neka vrsta planske ekonomije, gdje oni kažu ti možeš proizvoditi toliko mlijeka ili toliko šećer. A ti kažeš, ali čekaj, ti kažeš, ja mogu plasirati taj šećer, meni se isplati to. Ne, ne, nema. I onog trena kad Hrvatska uđe u Europsku uniju, mi više nećemo, mi ćemo zapravo morati zaustaviti potpuno rast naše poljoprivrede. Ono što nitko još ne govori je to da je iznos članarine u Europskoj uniji preko 600 milijuna eura godišnje. Niko to ne spominje. Druga stvar, Velika Britanija se prilikom ulaska u Europsku uniju 80 i neke dogovorila da plaća samo 25% svoje članarine, što će reći da ćemo mi morati plaćati i manjak u njihovoj članarini. Odnosno, ono što oni pričaju da će nam dati neke stotine milijuna eura, to je isti onaj novac koji ćemo mi njima dati. Oni koji vjeruju da će im Europska unija dati džaba novac, da će im napuniti novčanike, da će doći do ne znam kakvog rasta, su u zabludi. I mi vidimo trenutno da nijedna zemlja Europske unije nema visok gospodarski rast, a sve koje su imale rast isključivo baziran na takozvanoj kreditnoj ekspanziji. Da. Onog trena kad se zemlja natrpa dugom, ta kreditna ekspanzija je gotova i onda ljudi zapravo su u gore situaciji nego onda. To znači da je više ljudi blokirano nego prije ulaska u Europsku uniju, ljudi ostaju bez nekretnina, tvrtke propadaju, to je čisti jedan raspad ekonomije i to je takozvani, uspostavlja se neofeudalizam, gdje postoji klasa jedna, političara i znači ovih financijskih elita povezana s njima, klerika koji također profitiraju tom modelu, a mi svi ostali gubimo. Dobro, eto toliko o Europskoj uniji i vanjskoj politici, da se malo vratimo na unutrašnja politička zbivanja. Dakle, krajem travnja, odnosno prije otprilike mjesec dana, osnovali ste vašu stranku Savez za promjene, jel' tako? Malo ćemo kasnije o tome. Naime, vi ste nekada bili član zelene akcije. Zelene liste. Zelene liste. Točno. Od njih ste otišli, a zašto primjerice niste prosvjedovali sa zelenom akcijom i udrugom Pravo na grad oko projekta Cvjetni? Oni su uspjeli senzibilizirati javnost i medije. Ja sam prosvjedovao tamo i bio sam uhićen kad je bio ovaj prosvjed. Dobro. Protiv te prilikom otvaranja. A znači ste bili u organizaciji? Nisam bio u organizaciji, nego sam sudjelovao, ali sam svirao klavir. Dobro. I to sam bio nezakonito uhićen i sud će me osloboditi. Već imam jednu oslobađajuću presudu i policija mi inače, to je bilo za nelegalno okupljanje, što je apsurd bilo. Naime, ja sam se našao na Markovom trgu sa tri novinara slovenska. Oni su digli prijavu da sam vodio nelegalan prosvjed, kojeg uopće nije bilo. Odveli su me na oranice, spavao sam u pritvoru. Naravno, sud me oslobodio i uskoro slijedi tužba protiv Republike Hrvatske. Tražim znači naknadu štete za vrijeme provedeno u pritvoru. Da, ovi zelene akcije kažu da je vaš politički svjetonazor drugačiji od onoga kojega zastupa u zeleni, a to je nenasilje i participativna demokracija. Kako biste to komentirali? Ja sam apsolutno za nenasilje, apsolutno. Ali oni koji provode nasilje nisu ljudi koji se bune protiv toga što im banka uzima nekretninu ili ljudi koji se bune jer su im blokirani računi ili čovjek koji je bez posla, nego su nasilni oni koji provode takav model koji uništava ljude. Ovo je samo revolt ljudi. I još moram reći ključnu stvar. Ja sam primijetio tijekom boravka u toj zelenoj priči da su zeleni dosta lijevo usmjereni. Znači, vjeruju u politiku visokih poreza koja ne vodi prosperitetu, nego vodi još dubljem raslojavanju društva. Jer oni tvrde, znači lijevi i desni socijalisti, to je HDZ i SDP, da će visoke porezne stope
smanjiti razliku između bogatih i siromašnih. Međutim, mi vidimo da zadnjih 20 godina provođenja takvog modela dolazi do još većeg raslojavanja. Ponavljam zašto? Zato jer vlasnici kapitala samo prebacuju porezno opterećenje na krajnje kupce. Zapravo visoki porez, cijenu visokih poreza plaćaju mali ljudi. I da ovaj model ne vodi takozvanoj pravednoj redistribuciji, ne znam čega, to je svakome već jasno. Da. U vašim blogovima kažete da ideja koja se krije iza vladine politike je da svi budu ovisni o državnoj pomoći. A nije li upravo suprotno? Nije li upravo državi koja je prerastrošna, koja svake godine ima sve veći i veći deficit, interes da se što više riješi korisnika državnog proračuna? Ne, zato jer je upravo razlog zašto oni svjesno uništavaju ekonomiju. Znači oni znaju da, jer pazite, kakva je naša monetarna politika? Restriktivna, je li tako? Uh-huh. A kakva je fiskalna politika? Kakva je državna potrošnja? Ona raste. Expansive. Znači, novčana masa raste zanemarivo, a udio državne potrošnje u novčanoj masi raste. Jednostavno dolazi do toga da automatski privatnom sektoru ostaje manje novca i zato je u zadnje dvije godine 150.000 ljudi ostalo bez posla. Dobro, trebali spašavati i javne financije početkom krize, pa je država pokupila, ajmo reći, sve kredite s tržišta. Problem, ponavljam, zašto mi uvozimo 80% robe široke potrošnje? Zato jer je kuna prejaka. Zašto je kuna prejaka? I sad zato jer se pumpa vanjski dug. Vraćamo se na početak. Zašto imamo velik broj nezaposlenih? Zato jer ništa ne proizvodimo. Zašto ništa ne proizvodimo? Zato jer je država zamislila model u kojem mi zapravo nemamo normalnu ekonomiju. Gdje vi recimo radite i stvarate nove vrijednosti, nego kasino ekonomiju. To znači da su naši ljudi pretvoreni u trgovce uvoznom robom. Znači da tu nema gospodarskog rasta, nema stvaranja novog kapitala, nema ničega. I raspad privatnog sektora nije nešto, kako to da se raspada. Ne, to je normalna posljedica vladine politike. I ovaj raspad, ovo mrcvarenje će se nastaviti sve dok vlada nastavi provoditi tu restriktivnu monetarnu politiku sa visokim poreznim stopama. Dobro, samo malo da se odmorimo od te visoke politike. Evo da se opet vratimo na Facebook prosvjede. U kakvim ste odnosima sa Facebook prosvjednicima? Jeste još čujete, hoće li oni sudjelovati u ovoj organizaciji prosvjeda kod HNB-a u nedjelju? Ne znam hoće li doći. Ja pozivam sve ljude koji nisu zadovoljni trenutnim modelom, znači oni koji su blokirani, kojima banke prijete ovrhama i općenito ljudima koji shvaćaju da zbog postojećeg modela nemaju posao, znači nezadovoljne ljude općenito. Problem kod Facebook prosvjeda je bio u tome što oni nisu obuhvaćali samo jednu političku platformu. Dobro. Tu je bilo od krajnje lijevih do krajnje desnih. Znači tu su zahtjevi bili, kako bi rekao, raštrkani. Mm-hmm. Znači mi ne mogu ja govoriti u ime tih svih ljudi. Dobro. A ono što je zajedničko je da niko nije zadovoljan postojećim modelom. To je evidentno. Ali hoće li se svi ti ljudi odazvati pred HNB, ja ne znam. Ponavljam, ja znam da će doći dosta ljudi, bit će zanimljive parole. Da, imate neke procjene koliko se ljudi očekuje evo u nedjelju? Smisao... Tim više što je zadnji Facebook prosvjed i prosvjed akcije socijaldemokrata Hrvatske bilo je 200-300 ljudi, pa su se opravdali kraljevskim vjenčanjem u Londonu, da su građani to gledali putem televizije. Ono što je bitno je da kad sam bio na Markovom trgu prvi put, nas je bilo samo troje. Dobro. Samo troje. Međutim, drugi put nas je došlo 500, iza toga 1000. Ali onda smisao opet prosvjeda, ali smisao ovog prosvjeda je znači čisto da drugi ljudi vide koje banke mrcvare. Da vide čovječe, pa mi se moramo pobuniti protiv toga. Odnosno, ukazati na problem. Pitanje masovnosti je ovdje periferne naravi. Bitno je ukazati problem jer vi u Hrvatskoj, koliko god banke mrcvare ljude, zadnjih ne znam koliko godina, vi nikad niste imali prosvjed protiv banaka. To je apsurd. A banke su glavni generator krize i raspada ekonomije. Dobro. Hoće li ovo biti zadnji prosvjed kojeg organizirate ako ste već osnovali političku stranku? Smisao ovog prosvjeda je promjena monetarne i porezne politike. Hoće li biti još neki prosvjeda? Prosvjeda će biti. Dobro. Sve dok se to ne promijeni. Dakle, imat ćete i političku stranku, ali još ćete i prosvjedovati. Da, i čak i nakon izbora. Ako SDP nastavi s istim modelom, ja ću prosvjedovati. Znači, morate shvatiti da smisao političke stranke, ove koje sam ja pokrenuo, dobro, i moj osobno, nije pozicioniranje unutar postojećeg sustava, dobro, nego promjena postojeće politike, odnosno promjena sustava. I javni prosvjedi, znači demonstracije, su dio te platforme, odnosno dio
Netko bi mogao biti zločest pa to povezati sa sintagmom Splitske rive. Naime, tamo je Ivo Sanader i HDZ prosvjedovao jer im se nije sviđalo što je SDP na vlasti. Ni polovici Engleza se ne sviđa što su konzervativci na vlasti. Isto tako pola Hrvatske nije glasalo za HDZ pa nam je HDZ na vlasti. Pa ne možemo sad svaki put ako dođe na vlast neko za koga mi nismo glasovali organizira prosvjede. Objašnjavam vam da u ovom modelu našem je potpuno svejedno ko je na vlasti. Znači jednog trenutka ako će predstavnici naše stranke biti izabrani u parlament. Mi smo spremni na koaliciju s bilo kim ko je spreman promijeniti politiku. Znači, dobro, mi nismo ideološki opredijeljeni lijevo ili desno. Nas zanima prosperitet, nas zanima gospodarski rast, nas zanima puna zaposlost. Ali nas zanima oslobađanje. Zanima gospodarski rast, pa uvijek staju na stranu vladajućih u parlamentu. Fora je u tome da u postojećem modelu gospodarskog rasta nema. Da je recesija trajna. I kad je Sanader izašao s pričom da će smanjiti vanjski dug, on zna da u ovom modelu dug raste eksponencijalno i da će povećati, ne znam, zaposlenost. A on zna da u postojećem modelu zaposlenost raste samo prilikom početne kreditne ekspanzije, a odmah nakon toga počinje potop. I kad je pričao da će smanjiti poreze, a zna da se kod restriktivne monetarne politike ne mogu smanjiti poreze, on je zapravo svjesno lagao ljude. I razlog zašto, morate shvatiti da porast gospodarstva ili pad gospodarstva ne ovisi o političkoj stranci na vlasti, nego o ekonomskom modelu kojeg oni zastupaju. To je bit svega. Dobro. Promjena ekonomskog modela. A ko će biti na vlasti? Nama je potpuno svejedno. Nama je bitno da se ekonomski model promijeni. Da. Dakle, kažete da nećete koalirati s nikim ko nema svoj ekonomski model rasta od političkih stranaka. Točno. Nijedna stranka koja zagovara postojeći model nam ne može biti koalicijski partner. A evo primjerice, udruga menadžera Kroma predstavila svoj master plan razvoja ekonomije, pa su primjerice hrvatski izvoznici imaju neke svoje ideje. Hoćete li možda kod njih pokušati tražiti partnere? Ja sam spreman na suradnju sa svima, ali ono što je bitno je da izvoznici shvate da nije poanta samo u tome kako povećati izvoz, znači kako pomoći njima, nego je poanta i kako izvući ljude iz dužničkog ropstva. Dobro. Znači, trebat ćemo istovremeno slomiti i diktaturu financijske elite i diktaturu banaka i problem monetarne politike. A znači, suradnja naša ovisi samo o tome da li će oni biti spremni prihvatiti zajedničku platformu. Jer nama nije prihvatljiva platforma koja bi pogodovala samo jednoj grupi ljudi. Znači, mora biti platforma takva da pomogne svima. Evo, pri samom smo kraju našeg razgovora, još samo nekoliko riječi o vašoj stranci, dakle, Savez za promjene. Više manje smo zaključili iz ovog razgovora koja je bila osnovna strategija i program vaše stranke. Naveli ste gospodina Borisa Mišića da bi ušao na vašu listu. Možete li nam otkriti još neke ljude koje bi se mogli naći na vašoj ima listi? Ima tu još ljudi, ali oni trenutno nisu bitni. U ključnom trenutku oni će isplivat van. Znači, spremamo iznenađenje za ovaj sustav. Dobro. I pitanje izbora ove godine nije zapravo za koju političku stranku, nego za koji ekonomski model. Dobro. Znači, ljudi će birat za ovaj model kojeg zagovaraju HDZ, SDP i njihovi koalicijski partneri i za alternativni ekonomski model koji je svugdje gdje je implementiran uspio, kao što je njihov model svugdje propao. Ali pitanje koje se postavlja je zašto bi neko namjerno vodio takvu politiku? Da. Zato jer jednostavno povezani su kraljevi novca, znači banke, skupa s političkom elitom i to je sve jedna... Teorija zavjere. To je zapravo teorija zavjere, da. Dobro. Očekujete dakle da ćete ući u parlament. Koliko očekujete postotak glasova na izborima? Ljudi će glasati po svojoj savjesti. Ako oni žele stvarnu promjenu, znači ako žele da se razbije diktatura banaka, ako žele da se smanji porezni reket kojeg država radi, moći će glasati za nas. Međutim, ukoliko su ljudi zadovoljni postojećim modelom ili misle da je SDP rješenje, neka glasaju za njih. Dobro. Točno. Ja nisam ni prorok, ni vidovnjak. Znači, ja vam ne mogu reći koliko ću ja dobiti glasova, hoću li biti izabran. Ja vjerujem, ja pretpostavljam da hoće, jer je svima jasno da postojeći ekonomski model ne daje odgovore na pitanja građana. A pitanja građana nisu da li će se u nekoj stranci pjevat po šumama i gorama, da li će se mahat hrvatskim zastavama. Ljudima je bitno kako će oni živjeti. Znači, tu se radi o jednostavno kakva će biti egzistencija njihova. Dobro, evo, na samom smo kraju. Dvije rečenice, vrlo kratko. Dakle, u nedjelju 12 sati ispred HNB-a. Ispred HNB-a. Prosvjet. Točno, svi su pozvani. Uh-huh.
i oko čega je ono prosvjed, da još ponovimo jedan put? Prosvjede je, znači, tražimo ukidanje valutne klauzule i niže kamatne stope. Dobro, evo, dakle, konkretno ovoga puta, konkretno. A ne dolje vlada, dolje kapitalizam. Ne, kažem opet, problem nije u vladi koja radi na strani građana, problem je u vladi koja radi protiv građana. U interesu velikog kapitala, kako vi kažete. Čak ne, u smislu financijske elite. Jer ponavljam, mi nemamo klasičan kapitalizam koji teži slobodnom tržištu, nego imamo diktaturu krupnog kapitala gdje vlasnici tog krupnog kapitala zapravo postavljaju zakone na način da suzbiju tržišnu utakmicu i da nema ekonomske slobode. Eto, gospodine Pernar, hvala vam lijepo na gostovanju u Aktualnome. Hvala vam, poštovanje. Poštovani gledatelji, hvala vama. Naš gost bio je gospodin Ivan Pernar. Toliko u Aktualnome. Hvala vam i doviđenja.